Bok svima i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas opet snimam haul, bila sam u Virovitici i sada ćete opet saznati što sam sve to kupila. Sada moramo ovdje pogledat šta se tu sve nalazi, koje trgovine su sve pomišljene, ja mislim da ću uspjeti. Evo, uzela sam si novu masku za lice, mislim za prekrivanje oči za spavanje. Znači, slatki jednorog s ušima i rogićem, to može biti slatki poklon, na primjer, nekom kupite. Košta, sad, 3,45€, 26 kuna. I sad ću to odpakirati da vam pokažem kako to izgleda napravo. Evo. Znači, izgleda je, sad koji je to materijal, svijelo sam je krasti. Izgleda je, znači, tako. I ovdje je, znači, jednorog. Ajde da isprobamo. To, ovo je normalno u glavu, onaj, moram drugi vezat za pletenicu kako ne bi palo. I kako je. A sljedeća stvar iz Stenija su ovi zečići. Mama i dijete, Zeko. 20 kuna, 2,65€. Sada imamo ovu tu sječicu, ružu. Znači ima dosta ovako ružica. Evo, sad će se od ruža. 3,45€, 26 kuna. Baš je slatko. Sad ono rozo za Valentino, kao pa ono zlato. Tu tako sad rozo smo uzeli sjeće. Sljedeće je ovo, sad ja znam se to zove. Djelica za drobljenje hrane siz... Dobro, s bašlićem. Ja zaboravila sam kako se to kemijski zove. No to je prije koštalo 5,97€ ili 45 kuna, a sada je na akciji 26 kuna 75 lipa, 3,55€. Evo ga, znači malo to zjeliti. I serija su još i ove tu baby boje, baby roze boje, ove svijeće. 14,86€, se vidi dobro boja. Sljedeća trgovina nam je Kik. I Isk. Tamo smo uzeli, znači, dvije ove ljubičaste su. Zdjelice male, znači, evo ovako. Znači, dlanom primite, takve su. Tako možete znati kolike su. Ne pišu tu cijene. Eur je jedna zdjelica, znači 2€ ove dvije malecne. Sljedeće su ovi mali tanjurići, da i oni su bili eur. Znači sa ovako cvjetićima. I iz Iska su ova biljka, znači ovo je ta zatvorena, 3,85€ i zapravo ćete sad vidjeti kako izgleda, dvije su je uzela. Eto je ova biljka. To visi ovak. Umjetno je odmah ona nije prava. I onda sada nakon na nekoj polici idemo na Pepko. Sad imamo ovdje dosta ovih košara. Ajde, idemo od najveće. Ona je, znači, ima roze zelena. Mi smo uzeli ovu rozu. Ona je 13,56€ ili ti 1,80€. Znači, baš je onako velika, uspoređivat ćemo sad. Onda smo uzeli dvije manje roze. Jedna ta manja roza je 6,03€ ili ti 80 centi. Evo, već možete vidjeti manju već razliku. Evo ovako. Onda još manje od te dvije su ove. Uzeli smo evo zelene. I tu još jednu rozu, tako dobro roza, ali vidite, znači zelena kak izgleda. Te su 3,77€ i 50 centi, znači jedna ta. I smo uzeli 6 komada, to za kupaonu,
kako bi složili u police lijepo te, znači, u kupaoni i prevladali inače zelene boje, ali ćemo malo dodati i roze. Evo, znači, sad možete isto vidjeti koja je razlika između svih. I zadnje su najmanje. Ovo vam, ja sam mislila isto tako da se jedna po jedna kupuje, ali nije, ovo su u paru tri. Znači, roze su 7,53, a to vam je eur. I tako i ove su eur. Male, zelene, evo. Mali zeleni. Evo, vidite. Znači, sve je isto. Sam su malo veličine uže i manje. 3 komada za 7 kuna i 3 litre za euro. I evo sad razlika od svih. Dalje imamo ove zdjelice. Jedna je 9,79 euro i 30 tu piše. Ne? Evo, dvije smo uzeli. Pardon, poruke. Znači, dvije smo uzeli. Ovo su malo ovako prozirnije sive. A to su velike, mislim 10 kuna. Dalje imamo ovu rozu vazu. Znači, ima ovako tri trbušića. 33 kune 91 lipu, 4 eura 50. Evo, roza, ja sam ja htjela rozu. Ova tegla, znači, košta 33 kune 91 lipu, 4,5 eura. Evo, znači, ovo sam isto ja odabrala, ima ovaj, ove zelene, na zelenom dijelu točkice, a tu je bijela. Evo, ovako ti izgleda. Izgledala, ja mislim da nemam ništa zanimljivo za pokazati, pa ajde odmah pređem. Evo, uzeli smo ove male bilčice. Kalanhoe mini. Kalančoha mini. Znači, ištipava se malo blata, htjela sam izvuć. Šta nam? Htjela sam izvuć, čekaj. Evo. Evo mini teglica. Baš je slatka, vidite, i mali cvjetić. Ovo su rekali ljubičasti, naranđasti. Ja baš ima još... Tamo sam gledala što ima baš dosta cvjetova već iscvjetanih, a još će i narast. Znači, prekrasno. E da, to košta... eur i nešto. A bilo je eur i 20, tako nešto. Eto, baš je slatko. I imamo još jednu kalančohu. Ova je roza, isto ovo košta, isto sam gledala više ima rasvjetanih cvjetića. I imamo crvenu, bila je najviše rasvjetana, 3 cvjetića i tu baš dosta raste, a slatko je. Vraćamo se na Pepko. Tamo sam ja htjela uzeti ovo, neću još okrenuti. Košta 17 kuna 33 lipe, 2 komada, ili ti 2 eura 30. Ovo su ove čaše. To je meni za vruću čokoladu. To što se tako dobije u kafiću, pa ono, i gore šla, pa ono, zato sam to htjela. Nešto slatke. Sljedeće su čaše isto, koktel čaše. One su 18 kuna 84, 2,5 eura. Evo, izgledaju ovako. Znači, tu je jedna košta eur 25, ili ti 10, oko 10, blizu 10 kuna. 9 i nešto, evo. Ovako izgleda. Evo. Nadam se da se normalno vidi, ako ne. I još isto jedno pakiranje. Idemo na zadnju vrećicu, a to je iz Kika, mislim vrećica nije iz Kika, ali nema veze. Mislim da cijene pišu na proizvod, na time što smo kupili, pa mislim da ne treba mi račun. Evo ga, prva je ova, a ja kažem rukavica, ne mogu gurniti ruke, dobro ovo. Znači roza, znači to s tim možete ovako pratiti. Košta 60... ne košta 60, ne košta 6 kuna 90, skoro sam rekla centi lipa,
A košta 92 centa. Znači, slatka roza. Krpaču ja najranđe reći. E, onda sam uzela u toj boji mali ručnik za lice, pošto obožavam rozu boju. Također 92 centa. Sljedeća stvar je stalak za svijeću. Gdje je cijena? Otpala. Ja bi ovdje stavila. Evo. Tako izgleda. Znači prelijepo. 33 eura bila je mislila da više nije. Šta se je cijela? Ja sam bila prvo vidjela nekog sa nekim, nečim tu plavim i nečim crnim. Gledam to mi bez veze. Evo sam kad sam ugledala ovo s rozim. Prekrasno. Zeći s trepićem, to on je eur. E, evo cijene od stalka, je 3 eura. E, ovo je welcome, košta 3 eura 97. Evo, znači welcome sa dvije ptičice. Znači 30 kuna vam je to. Sljedeće su ove trave, šalim se. Svjetoviti, 20 kuna, 2,64 eura, jedan buketić i drugi buketić. Ulepiš, evo. Otkrivanje Amerike. Sljedeća stvar je ova za čaj. Ja sam ovo vidjela kod jedne youtuberke i onda sam vam je rekla, gledaj vidi, hoćeš li? I to sam vidjela, znači, kod Ivane Marketin. Ovo košta 12 kuna, eur 58. Znači, to je za čaj, ja ga ne pijem. Ali... Eto, to trebate ovako stisnuti. Da. I sljedeća stvar su ove spužvice u obliku srca, koštaju 10 kuna, 9,90, ja kažem zaokružim, eur 31, znači ovo su spužvice u obliku srca, to sam također vidjela kod jedne YouTube, kada su uzane MS. Evo, znači ovo je bijela spužva sa crvenim ovim tu što se riba i takva roza. Na kraju sam vidjela da ima i ovo svjetlije boje, ali svjetlija boja me dojadla pošto je imamo. Pa ono, znači u pitanju je ovo srce, ali imamo na stalku pa mi je do sada ta boja. Ovo je malo tamnija roza, nije baš ona skroz babyca, ali je. Ovo je 17,90, 2 eura 308. Ovo košta, neću reći odmah šta je, ovo košta 3 eura 30, 24 kune 90. Janje, znači baš je lijepo, slatko, veliko. Evo baš je slatka. Dalje imamo nožiće za guljenje jabuke, možda i krumpira. Eur košta, znači to vam je ovaki nožić, možda ovako se bolje vidi. I ovaj je ovako. Košta 25 kuna, 3 eura 30. Ovo tu srce. Znači ovo bijelo srce, preslatko. I zadnja stvarčica je ova ptičica roze boje. E, da. Ona košta 13 kuna 49, eur 79. To. Sve isprobali trgovine, ček, moram ja vidjeti. Znači ptičica, eto. Može biti proljetna uskršnja, to je taman to. Ako vam se svidio ovaj haul, lajkajte, pretplatite se i vidimo se u sljedećem videu. Bok!